umjesto gospodina Komšića da izbjegava, nastoji, daje sve od sebe i kad uspijeva, kad ne, ne biti osoba u ovim stvarima i ovim pitanjima, nadam se da, da ću i sada tome, da ću, da ću, da ću udojiti to, to, to zovu. Gospodin Komšić nije predstavnik Hrvata, Hrvati bi trebali imati svog predstavnika. Je li to savršen sistem, kako zamišljamo Dayton, nema savršenog sistema, nema najpravednijeg sistema, nema najboljeg izbornog sustava ili sistema za izbor predstavnika u predstavničko tijelo. Postoji Westminsterski sistem ili britanski sistem koji je efikasan, ali u stvari dosta nepravedan. Postoje razni drugi sistemi, tako postoji razni ustavni sistemi, bosansko-hercegovački utemeljen na Daytonu, i tu svakome rezidualno, granično, dobronamjernom čovjeku trebalo biti sve jasno. Dakle, svatko bira svoje. Kao što je u Hrvatskoj, spomenuo sam manjine, srpska manjina bira svoje tri predstavnike ili troje predstavnika u Hrvatski sabor. Aktivno biračko pravo imaju isključivo hrvatski građani srpske nacionalnosti. Kako znamo, koji su, kažu. To se ne dovodi u pitanje. Tako bi trebalo biti i u Bosni i Hercegovini, s time što Hrvati nisu manjina. Zahvaljujući gorljivim, ogromnim ambicijama nekih ljudi, većima od života i od pravde i podršci tzv. Međunarodne zajednice koja ne postoji, postoje neki ljudi koji tamo nešto rade. Nije tako u Bosni i Hercegovini i, nažalost, nemam što drugo reći. Pitali ste za gospodina Bečirovića, moj stari dobar znanac, što bi u ovim stvarima trebalo biti nebitno, ali možda malo ohrabruje. U kontaktu smo, ne znam jesam li to javno to sada govorio, ali ako nisam, sad ću, jer sam to s njim dogovorio, da ću reći javno. Ja sam ga obavijestio o posjetu gospođe Cvijanović unaprijed, dakle najavio sam mu tu odluku, namjeru, mogućnost, i da ne bi bilo zle krvi i previše proizvodnog i nedobronamjernog tumačenja, mada ga ne očekujem od njega. Za sad ću živjeti u tom uvjerenju da tako nešto od njega ne trebamo očekivati. Onda smo razgovarali i dogovorili da bi nakon ovog posjeta u Zagreb bio dobrodošao i gospodin Bečirović. Nažalost, drugi formati ne dolaze u obzir, jer ne dolaze u obzir. I, nažalost, ovim intervencijama visokog predstavnika u izvornoj noći nije rješen više problem Hrvata, a to je nelegitimnost predstavljanja Hrvata u predsjedništvu. Predsjedništvo je simboličko. On ima simbolične ovlasti, uglavnom simbolične ovlasti, ali simbolike dovode do najveće komplikacije u ljudskim odnosima. Sve ostaje simbolika i metafora. Ljudi misle da je to novac, ali nije.